Moram se osvrnuti na tvoju tetovažu, jednu dolje na nozi, koja piše na glagoljici. Možeš li reći o čemu je riječ? Pa mislim, to svaki navijač Hajduka će znati, to je izjava naše legende Bukle. I mislim da je to dovoljno da znaju šta piše, pa će poslije oni, ako ne zna, će shvatiti. To je samo neki mali detalj što sam ja htio da bude uvijek na meni, jer stvarno Hajduk je ono dio mene od malena, tako da to je ništa naspram svega.